Savjet: kada i zašto šutnja stječe poštovanje i cijeni se. Ne zahtijeva svaka situacija tvoj glas. Evo kada šutnja povećava tvoju vrijednost i čini da te drugi više cijene. Kad su emocije eksplozivne. Govor u bijesu ili boli često eskalira sukob. Šutnja ti daje vremena za mudar odgovor, a ne impulsivnu reakciju. Ljudi pamte kako si riješio napetost, a ne samo što je rečeno. Kad nemaš sve činjenice, prebrzo donošenje zaključaka može se obiti o glavu. Tiha promatranja omogućuju ti da kasnije djeluješ ili govoriš s jasnoćom. Drugi će cijeniti tvoju promišljenost. Kad netko treba biti saslušan, slušanje je jače od govora. Dopusti drugima da se izjasne bez prekida, osjećat će se cijenjenima, a tebe će cijeniti zbog toga. Kad se pojavi trač ili negativnost, odbijanje sudjelovanja u toksičnim razgovorima pokazuje integritet. Ljudi će poštivati tvoju samokontrolu i diskreciju. Kad tvoje riječi neće promijeniti ishod. Rasprava sa zatvorenim umovima troši energiju. Šutnja štiti tvoj mir i dostojanstvo. Kad je skromnost važnija od zasluga. Ponekad dopuštanje drugima da budu u centru pažnje, čak i ako si doprinio, gradi dobru volju. Biti tih i samopouzdan govori glasnije od samopromocije. Kad šutnja pojačava tvoje rijetke riječi. Govori štedljivo, ali sa svrhom. Kada nešto kažeš, ljudi će pažljivije slušati. Ključ. Šutnja nije slabost. Ona je strateška. Pokazuje emocionalnu inteligenciju, strpljenje i samopouzdanje. Ljudi cijene one koji ne moraju ispunjavati tišinu, već biraju dodati vrijednost kad je to bitno. Ali zapamti, šutnja ne bi trebala značiti potiskivanje svojih potreba ili granica. Koristi je da osnažiš svoj glas, a ne da ga ušutkaš.